Vidjela sam izvješće i vidjela sam da je uredno poslana redakcije to neslužbeno izvješće. Ono što je napisano unutra zapravo je na tragu onoga što je govorio sindikat i što su predstavnici sindikata pisali predsjednik uprave kroz dugi niz mjeseci, što je detaljno rečeno na odboru koju smo sazvali na temi Jadrolinije. Ono što vidimo da se predsjednik skupštine, odnosno ministar, pokušava ograditi i stvar gurnuti prema predsjedniku uprave, ali to su njihovi odnosi. Ono što mene zabrinjava i što sam sad pitala na odboru za pomorstvo, a to je da je u novom rebalansu skinuto sa stavke sigurnost plovidbe 2 milijuna 840 tisuća eura. Pa tako, evo, vidimo zašto se ova tragedija desila. Vidimo da i novi plan u ministarstvu ne ide u smjeru da se sigurnost na brodovima i sigurnost posade poveća, tako da nemam tu ništa novo za kazat. I to je to zapravo. Ono što drugo ostaje, to je odgovornost predsjednika uprave za ove malverzacije prilikom nabavke brodova, katamarana, sporne nabavke, i to je sve nešto što bi se trebale neke nezavisne institucije pozabaviti. Spomenuli ste na početku da je izvješće poslano i medijima, a u njemu se kao glavni krivac označava upravo predsjednik uprave. Mislite da je tu i na dijelu nekakav obračun unutar HDZ-a? Pa ne znam, evo, svi govore da je predsjednik uprave miljenik premijera, da mu je on drug sa košarke, a da predsjednik skupštine, odnosno ministar, nije favorit njega. To sam i rekao, njihovi su međusobni odnosi. Mislim da će javnost više zabrinjavati, interesirati ova druga stvar, a to je tiče se pitanja sigurnosti. A ono što mene kao otočanku i osobu koja obnaša izvršnu vlast u 3 mandata i usko je surađivala i s Jadrolinijom i s agencijom, da je nažalost da se nešto ovako moralo desiti, ovakva tragedija gdje su izgubljeni ljudski životi, da su se neke stvari unutar Jadrolinije po pitanju i brodova i starosti i sigurnosti morale pokrenuti. To je ono najgore što se nama kao državi dešava, da se teme ne otvaraju uslijed, vidjeli smo i brojnih pisma sindikata, nego nažalost kad se desilo ovo što se desilo. Mogu samo ponoviti da iz činjenice da je neslužbeno izvješće koje pretpostavljam ima ministarstvo gunuto prema medijama, da se predsjednik skupštine pokušava izuzeti iz te cijele situacije, a vjerujemo da će se sve svaliti na predsjednika uprave. Ja ne bih volila da samo na tome stane. Znači, ne bih volila da stane samo na jednoj ostavci, da se neko opere ruke i kaže idemo dalje. Ima tu puno pitanja na koje treba odgovoriti u periodu ispred nas. A evo, sa predsjednikom odbora za pomorstvo mi je rečeno i da je danas vama kazao da kad dođe službeno izvješće da ćemo imati tematsku sjednicu odbora na ovu temu.